zastupnik Branko Grčić. Izvolite. Uvaženi ministre sa suradnicima, kolegice i kolege. Dakle, ja mogu reći odmah na početku da mi svakako podržavamo ovaj zakon, odnosno ovu izmjenu zakona, zato što je to jedna mjera koja još u nizu nekoliko dobrih mjera koje smo također podržali, rješavaju kratkoročno, nažalost samo kratkoročno u ovim uvjetima inflacije, problem određenih skupina umirovljenika, jer ovo se ipak odnosi na manji dio umirovljenika. Čuli smo sada negdje oko 90-95 tisuća će biti obuhvaćeno ovom mjerom. Prošlom mjerom kada smo ukinuli doprinose, zdravstvene doprinose, to je bilo negdje oko 35 tisuća, čini mi se, umirovljenika. Što opet kažem, selektivna mjera koja je samo dijelom obuhvatila umirovljeničku populaciju. I sada dolazimo do činjenice, ono što sam i malo prije rekao, da preko 800 tisuća ljudi, još kad tu uključimo i ove obiteljske mirovine i njih stavimo ovaj sa strane kao dio rješenja, ja bih rekao, još uvijek negdje oko 800 tisuća ljudi u mirovinskom sustavu, dakle korisnika mirovina, pati zbog ovih događanja u zadnje dvije godine, a to znači vrlo izražene inflacije, koja je po službenoj stopi inflacije obezvrijedila mirovine realno za nekih 5% u dvije godine. Dakle, pad kupovne moći mirovina od 5%, dakle danas umirovljenici još uvijek mogu, dakle, 5% manje roba kupiti za svoje mirovine nego što je to bilo prije dvije godine. I to je realni problem. I ona činjenica malo prije o kojoj smo malo diskutirali, a to su podaci u jednom duljem vremenskom razdoblju, u mandatu dvije dosadašnje HDZ-ove vlade, pokazuju također problem, jer je realni rast mirovina, bez obzira da li ćemo uzeti sada ove međunarodne ugovore ili nećemo, ipak taj rast mirovina je nedostatan da nadoknadi ono što bi zaista trebalo nadoknaditi umirovljenicima, a to je da te mirovine rastu barem kao što rastu plaće, kako ne bi padao kontinuirano udjel prosječne mirovine u prosječnoj plaći. A to se u ovih 6 godina također dogodilo, i to negdje sa 44% udjela, taj udjel je danas oko 40%. Sve ove podatke govorim izravno iz izvješća vlade prezentiranog, dakle u posebnoj prezentaciji o kretanju BDP-a, plaća i mirovina od prije par tjedana. Dakle, to su, pretpostavljam, pouzdani podaci i tome ne možemo prigovoriti. E sad vidite, ono što u samom ovom zakonu nije, mislim, bilo dobro ovih godina, je činjenica da je on trebao već davno biti pasiviziran, da tako kažem, maknut sa scene, jer je to bio krizni zakon. To je bio zakon još iz 2009-10. godine, 10. preciznije, kad je kriza drmala cijelim svijetom i pa tako i Hrvatskom. I kada zaista jedna politika, makroekonomska politika koja je tada forsirana iz, ja bih rekao, centara moći, tražila štednju, stezanje remena, i tada je to bilo na neki način nužnost. Dakle, to je isto zakon iz vremena HDZ-ove vlade, ali mi nemamo nikakav prigovor na to iz tog vremena, jer je to bila realna situacija. Mi smo naslijedili kao vlada sličnu situaciju, kriza se nastavila i negdje tamo 2016-17. tek su se stekli uvjeti da se sve to makne sa scene. Zašto nije do danas? Eto, nije. Danas je vrijeme svakako da to napravimo i zato ovaj zakon treba, odnosno ove izmjene zakona treba prihvatiti. Dakle, u tom zakonu su bile apsurdne stvari, da su pod udar ovog zakona upali ljudi koji su tek išli u mirovinu pa su preskočili ovaj iznos od 465 eura, pa su i oni došli pod udar ovog zakona, što je zaista apsurdno. Kao i oni koji su redovitom
redovitim usklađivanjem prešli iznos od 465 eura. Zaista, kažem, apsurdno i zato ovaj zakon treba podržati i prihvatiti. Međutim, da se vratim na ovu priču oko šireg rješavanja problema umirovljenika, posebno kažem naših ljudi, dakle preko 800 tisuća ljudi koji su izvan svih ovih, da tako kažem, trajnijih mjera. Pustimo sad helikopterski novac, pustimo sad jednokratne potpore koje su umirovljenici dobili i za koje mi jesmo bili i uvijek smo ih podržavali, dapače, pozivali smo vladu da u vremenu krize na taj način pomogne umirovljenicima. Što je problem još umirovljenika? Vidite, mirovine su toliko male, a svi mali dohoci su posebno bili opterećeni ili jesu opterećeni u ovom vremenu inflacije, jer je struktura potrošnje takva da recimo jedna prosječna mirovina u cijelosti ide na hranu, režije i energiju. A to su upravo komponente u strukturi potrošnje čija cijena, da tako kažem, je rasla daleko iznad stope službene inflacije. Negdje između 15 i 20% su te komponente rasle u cijeni i jasno je da je inflacija, ja je zovem inflacija za umirovljenike, daleko veća od službene inflacije. Pa je onda i realni pad vrijednosti mirovina daleko veći od ovih 5% o kojima govorimo. I to je činjenica. I ako pitate bilo kojeg umirovljenika, sigurno će vam reći moja mirovina odlazi na 3, a ne 10 komponenti u strukturi potrošnje. Na 3. Hranu, energiju i režije. I to je ono što je ključni udar na sve ljude sa malim dohocima u Hrvatskoj, a umirovljenici po broju prednjače u toj strukturi. I zato im treba pomoći. I zato se mi u SDP-u zalažemo i cijelo vrijeme ponavljamo. Barem dvije stvari treba napraviti u idućih godinu dvije dana. I evo, ja zaista koristim priliku da pozovem i ministra i vladu da o tome ozbiljno razmisle. Jedno je razmišljati da li će u fiskalnom okviru za iduću godinu i onu iza biti prostora za jednokratno izvanredno usklađenje mirovina, bit ću precizan, dakle ono koje nije u ovom trenutku zakonski definirano, a kako bi se ovaj jaz između mirovina i plaća dijelom pokrio. Odnosno, druga mjera koja je ključna za ukupnu budućnost razvoja mirovinskog sustava i mirovina naših ljudi, a to je promjena formule za usklađivanje mirovina. Mi smo kao vlada napravili jedan međukorak, ja bih rekao, u tom smislu i onu formulu koja je bila 50-50% između rasta plaća i inflacije u sustavu usklađivanja mirovina pomakli na današnji sustav 70-30 u korist povoljnijeg faktora za usklađivanje mirovina. Sada je vrijeme, a posebno, ja bih rekao, i ukupne okolnosti oko kretanja mirovina u Hrvatskoj i njihovog kontinuiranog zaostajanja za plaćama, da se ta formula dodatno korigira, da poslušamo i udruge umirovljenika koji vrlo jasno to traže, a to je da se u 100%-tnom iznosu uvažava povoljniji faktor od ova dva koje sam nabrojio za umirovljenike. Dakle, ako je inflacija u postotku ove dvije godine bila veća od rasta plaća, onda se mirovine trebalo usklađivati 100% s inflacijom i na taj način očuvati njihovu kupovnu moć. Ako će u idućih nekoliko godina, kad inflacija stane, kad se smiri, rasti plaće realno više nego što će biti ta stopa inflacije, onda je vrlo jasno da bi bilo dobro da mirovine prate taj realni rast plaća. I na taj način više ne bi imali ovaj problem kontinuiranog pada udjela prosječne mirovine u prosječnoj plaći. Pogledajte malo podatke odnosa današnje mirovine naših ljudi u odnosu na plaće koje su primali prije nego što su umirovljeni. Katastrofalno.
Tu smo na samom začelju liste europskih zemalja, zajedno uvijek sa Bugarskom, u ovom slučaju Litvom, Latvijom i Rumunjskom. Jako loša situacija i o tome moramo voditi računa. Hvala.